Još je puno toga što treba ispregovarati s vladom. Istaknuli su i sindikata umirovljenika na početku još jedne godine. Želimo i dalje izboriti se za ukidanje penalizacije, da ne bude doživotna kazna, s obzirom na specifičnosti koje su u Hrvatskoj bile, to je privatizacija po kunu, ukidanje firmi, bacanje na burzu, tjeranje s burze u najranije i najlošije uvjete u mirovinu. Nadaj se dodaje vrednovanju činjenice da oni koji su u prijevremenim mirovinama imaju više staža. Imaju preko 36 godina staža, a mirovine su im puno niže, 425 eura. Su bile evo prije u srpnju 23. koji imaju samo 32 godine staža ili 31 godinu staža manje od 32, koji su takozvani starosni umirovljenici koji se ne penalizira, oni imaju 500 eura mirovinu. Naglašava kako to nije u redu jer se ne vrednuje koliko je čovjek doista radio i uplaćivao doprinose. Prošle se godine povuklo i pitanje 13. mirovine koja bi trebala biti godišnji dodatak. Zato smo se sad uspjeli dogovoriti, ali još nije detaljno razrađen model, da se jednom godišnje isplaćuje ta jedna vrsta koja u zemljama Europske unije ima različite nazive. Kod nas bi se zvala dodatna godišnja naknada za umirovljenike. Resorni ministar ponudio je način obračunavanja. Prvo sa idejom o priznavanju samo putem radnog staža i umnoženog sa 3 eura, što je mizerija. Znači, netko ko je 15 godina radio dobio bi godišnje jednokratno što bi ušlo u mirovinu 45 eura. To je mizerno i mi smo rekli ni 5 da nije dovoljno. Mi tražimo zapravo u vrijednosti, aktualne vrijednosti mirovine. Prijedlog je to o kojem još treba i pregovarati, no najveći je problem u Hrvatskoj siromaštvo. Naime, Državni zavod za statistiku navodi kako je stopa rizika od siromaštva prema dobi i spolu u 2022. godini najviša bila u osoba u dobi od 65 ili više godina. Iznosila je 32,4%. U stopu ih prate osobe između 55 i 64 godine s 18,30%. Govoreći o riziku od siromaštva, stopa od čak 29,2% odnosi se na umirovljenike. Zatim imamo stari problem da nemamo uopće organizirane palijativnu skrb osim u nekim bolnicama, i domovi se sve više pretvaraju zapravo u palijativu gdje se smještaju ljudi u vrlo skromne kapacitete, 11.000 leževa, što je strašno malo. Sve je veća potreba za smještajnim kapacitetima. Domova za starije i nemoćne, dodaje, kronično nedostaje u svim dijelovima Hrvatske, a u pojedinim slučajevima bake i djedovi dužni su, umjesto da se u podmakloj dobi brinu za sebe, plaćati alimentaciju. To nigdje ne postoji, vjerujte mi, u Europi, i to je kod nas toliko teretilo i ovršavalo neke kategorije starih i sada se sve više počelo primjenjivati, da smo u zadnji čas evo uspjeli ispregovarati i postići čvrsto obećanje. Kako će se to naći u izmjenama zakona o privremenom uzdržavanju? Također rade na rješavanju problema povećanja dodatnog staža po rođenom djetetu. Na 12 mjeseci umjesto na 6, tim da još nismo pregovarali s njima da li će se tu, moramo ići u zakonodavni ured vlade, na pregovore, jer oni tvrde da se ne može to retroaktivno. Nadaju se kako će to dobiti sve žene koje su u umirovljeničkoj populaciji zatečene kao majke, neovisno o tome kada su umirovljene.